Zahvalnost sva pripada Allahu Dželšanu. Zahvala mu na onome što me počastio da obećam predsjedniku da ćemo vrlo brzo ga pozvati na prostore gdje smo četnike bukvalno sramotili. Naravno, teško je ispisati da dugo bi trajalo da vam ispričam na koji način se desila ta akcija i pobjeda. Oni su pripremali svoju ofanzivu da izvedu prema našim linijama. U našem slušanju njihovih razgovora mi smo u trenutku dok su vodili snage iz pravca Blatnice ušli duboko u njihovu dubinu, osjekli i zarobili im kompletnu mehanizovanu brigadu. Odnosno, u tom trenutku smo zarobili više protivoklopnih sredstava nego što je ukupno imao treći korpus. Naravno, ta pobjeda i taj podvig i oslobađanje tih kilometara je bila nešto što smo mislili da će biti uvertira, da dođemo do kraja onog puta i da slomimo potpuno neprijatelja. A ko je naš neprijatelj? U jednom svom govoru 92. godine, mlad čovjek sam bio, nisam znao puno toga, inspirisala me situacija nekih naroda muslimanskih i usporedio sam tri države, tri naroda. To je bila Palestina i palestinski narod, to su bili Bošnjaci i država Bosna i Hercegovina i Čečeni. Tih godina u tom prostoru je trajao rat. Mi smo, evo, hvala Bogu, u jednom periodu mira. Ja taj mir uvijek zovem čekanje, iščekivanje. I on je zaista nekad težak. S druge strane, ne mogu danas da ne iskoristim priliku dok smo ovdje zajedno, makar jednom rečenicom, ako ništa drugo, ja Rab, pomozi našu braću u Palestini. Ja Rabi, ti to možeš. Daj im pobjedu protiv tvog dušmana i našeg dušmana. Zašto? Teške riječi kad izgovorite ovako u prilici kada ste na javnoj sceni, znaju lupiti po ušima. Ove godine za 9. maj, dan Ljiljana, ja sam proveo u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Naravno, to je već 15. nekakva priča o ratnom zločinu. Pored toga što, kao i derviš, imamo zabranu ulaska u Srbiju kao prijetnja nacionalnoj sigurnosti. Da, vidite, ovo što mi činimo zaista je prijetnja našim dušmanima. Nekada oni bolje prepoznaju stvari nego mi. Derviš je tražio neka obećanja, kamo sreće da sutra mogu prvo do Banja Luke, onda do Beograda. Jer ja sam mislio da ću za 30 godina poslije rata držati Avalu i Beograd u okruženju. To je moj cilj kao komandanta. Ja nemam druge ciljeve. I ne trebamo imati drugačije. Naši ciljevi su pobjede. Jer naše pobjede moraju donijeti slobodu, sigurnost, jednakopravnost i vratiti čast ljudima i dostojanstvo ljudima bez obzira iz kojeg naroda ili kojoj vjeri pripadaju. Naše pobjede nisu bile silovanja, ubistva zarobljenih, ubistva žena, djece i ostalo. Sve dok mi
O ljudi koji smo čestiti na ovom svijetu, ne ustanemo protiv nepravde i zuluma. Zulum će se povećavati i neprijatelja će biti sve više. Ja to ne govorim samo što zato što sam ovdje u prilici, zato što vjerujem u to i sam se uvjerio u to. Obećao sam predsjedniku, obećao je predsjednik. Predsjednik je ispunio emanet, borci armije su ispunili emanet, oslobodili dio okupirane teritorije. Političari, započeli smo put i trasu. Od 96. tražim, molim kanton, koji je u okviru nadležnosti spajanja dviju općina, dajte nam trasu za ovo područje iz Zenice. Općina je lokalnim sredstvima osigurala da dođe Šerići, Jastrebac, Orahovce, da se popnu na platformu. Nema koji ministar prometa mi nije obećao da će ovo uraditi. Premijeru, ovo je zadatak. Tražite mogućnosti. Ono ne treba da se mi ovdje vozamo. Ono nam treba da nikada više ne bude morao traktorima, na konjima, pješice, doći i izmoriti više vojnike nego u samoj borbi. A mi vrlo jasno, precizno, nedosljedno znamo, nikom ne prijetimo. Mi stvaramo uslove sigurnosti i opstanka našeg naroda. Hvala vam na strpljenju. Molim Boga da nas pomogne, da nas učinimo boljim. Hvala razvoj. Ja ću jedan na kraju ako mogu. Ali dajte ga ono iz srca, svi, bez obzira na razlike, u tome valjda smo isti. Tek mir! Tek mir! Tek mir! Mašallah.